Valla o bakacağız. Merhaba. Agro, dobar. Pozdrav, pratio si me. Šta reći, ovaj mjesec skoro pri kraj. Danas je 23. april. Ništa nije, niti kantor rade, nije rade, nema ništa. Sitno, sve nešto. Mada sam ufatio jednog lijepog pagra danas. A ima oko kila. Odavno nisam oko lijep komad vadio. Dobar. Dobar pagar. Ajde, da je bio još koji, bolje bi bilo. Ali eto, ja se zadovoljno, lijep je dan, baš lijep je dan, nema ni vjetra, ni talasa, neki veliki, sve je bilo kako treba, jedino što ribe nema. Ali eto, do idućeg videa, pozdrav!